U ovom videotutorialu objasnit ćemo vam postupak licenciranja programa AX3000. Zajedno sa instalacijom AX3000 svaki kupac primio je i USB ključ koji se koristi za licenciranje programa AX3000. AX3000 USB ključ vidljiv je u Windowsima kao i svaki drugi USB stik. Na tom stiku nalazi se k2000 lic direktorija odnosno mapa u kojem se nalazi data.dat datoteka koja je zapravo vaša licenčna datoteka. Sve ostale datoteke slobodno obrišite sa vašeg USB stika jer nisu potrebne. Ukoliko ste licencu primili putem e-maila u zipanom obliku, jednostavno datoteku data.dat odzipajte na odgovarajuće mjesto u mapu na stiku. Ukoliko samo isprobavate program AX3000, kod svake instalacije program nudi 30 dana probnog perioda. Ukoliko softver nije licenciran, nego se koristi kao probna verzija, ovdje je prikazano koliko još dana imate na raspolaganju. Ovdje se nalaze dvije tipke za licenciranje. Prva se koristi za energetsku iskaznicu, druga se koristi za sve ostale module programa AX3000. Nakon što odaberemo naredbu za licenciranje, otvara se prozor koji nudi različite opcije licenciranja programa AX 3000. Mi trebamo odabrati slovo diska pod kojem je naš USB ključ prijavljen u Windowsima. Nakon toga ovdje se pojavljuje serijski broj vašeg ključa koji treba odgovarati podacima upisanima u licenčnu datoteku. Potvrdite sa OK i vaš AX3000 je licenciran.